Sunčano i lijepo vrijeme i sve više mopeda i motocikala na cestama. Stoga opreza nikad dosta. Treba biti vrlo oprezan. Jako je opasno i treba voziti polako i predviđati šta drugi vozači rade. Ne gledaju možda kad skreću, pričaju na telefon i tipkaju. Mislim, nisu ni motoristi, nešto bolji voze brzo i divljaju, tako da treba biti oprezan. Da li vas vozači poštuju? Ne, nema još uvijek kulture za motor. Koji su najveći problemi? A uvijek isto. Veći je, jači je i brži je. Statistike kažu kako su za stradavanje motociklista 60% krivi oni sami, a ostalo drugi sudionici u prometu. Ove godine već poginuo jedan motorist. Pred dva tjedna, točnije pretprošlu nedjelju, na državnoj cesti D8 predio Selce, a radi se o vozaču koji ima poprilično dug vozački staž, 45 godina starosti, i držim da su to prevagnuli neki drugi elementi. Za sada još ne možemo reći točno, ali u pitanju su toksikološke analize. U Primorsko-goranskoj županiji registrirano je oko 18.000 motocikala ili mopeda. Policija je danas diljem županije kontrolirala tehničku ispravnost vozila i korištenje kacige. Zadnjih 10 godina kad promatramo, napravili smo veliki iskorak, iako prošle godine su 3 motociklista smrtno stradala. Rekao bi samo 2004. kad smo krenuli sa akcijom Motociklom u život, imali smo čak 15 poginulih motociklista, i kad se gleda ta statistika u zadnjih 10 godina, ona je sve bolja. Iako naravno cilj je nula. U prva 3 mjeseca ove godine vozači mopeda i motocikala su sudjelovali u 25 prometnih nesreća na području županije, u kojima je 9 osoba teže, a 10 lakše ozlijeđeno. Ja apeliram na sve druge sudionike da ih doista uvažavaju u prometu i da pokušaju na vrijeme ih uočiti. Vrlo čest prekršaj je oduzimanje prednosti prolaska, zatim u ovim gradskim sredinama naglo otvaranje vrata na parkiranih vozilima. Dakle, često puta je bezazleni prekršaj koji dovode do teških posljedica. Policijskim službenicima danas su se u akciji pridružili i djelatnici stanice za tehnički pregled vozila. Za vrijeme našeg boravka na terenu, jedan je motorist zatečen u prekršaju, te je upućen na izvanredni tehnički pregled. Na skuteru od 50 kubika skinuo je blokadu. Za taj prekršaj kazna je 700 do 1000 kuna.